Pozdrav dragi partneri i investitori DGU-a. S vama je tradicionalni video sažetak, a ja sam Aleksej Panjetov, voditelj marketinškog odjela. Danas ću vam reći kako je prošao listopad za naš ekosustav, koje važne događaje trebate upamtiti u vezi s njim i što planiramo za studeni. Krenimo! Glavna vijest ovog mjeseca je Snapshot, kao rezultat kojeg su EVA tokeni dodijeljeni DGU investitorima. Princip Snapshota je jednostavan. Broj EVA tokena ovisio je o tome koliko ste DGU dionica imali na svom računu do sljedećeg datuma. Također za dobivanje je bilo potrebno ispuniti nekoliko uvjeta, biti investitor i imati podmirenu dospjelu obročnu otplatu. Ukupno smo napravili 2 snapshota, kao rezultat kojih je dodijeljeno 8 milijuna EVA tokena. Jeste li sudjelovali u snapshotu? Koliko ste tokena dobili? Recite u komentarima. U listopadu se vrijednost dionice DGU udvostručila. Najprije je 10. listopada porasla na 20,5 centi, a zatim 25. listopada na 22 centi. Glavni razlog ovog rasta je ulazak na mainnet prvog potencijalnog jednoroga ekosustava EVA. Kao što smo obećali, nastavljamo s prevođenjem tečajeva obrazovne platforme DGU Education na jezike projekta. U listopadu smo objavili cross-chain osnove na engleskom, hindskom, vjetnamskom, indonezijskom i francuskom. Tečaj možete pronaći na svom računu u odjeljku DGU Education. Odjel za razvoj trenutno radi na vizualnoj nadogradnji glavnih stranica osobnog računa. Nastojimo osigurati da interakcija partnera s nama u svakoj fazi bude najrazumljiviji i najprikladniji proces. 6. listopada održan je važan webinar s direktorom strateškog razvoja Aleksandrom I. Njegovi su gledatelji saznali pojedinosti o puštanju EIVE na mainnet, rizičnom fondu, to jest koje projekte tražimo, koliko novaca i resursa je za to potrebno, kao i detalje snapshota. Dana 18. listopada održan je webinar s Petrom Tagunovim o razvoju DGU-a na području umjetne inteligencije, projektima rizičnih fondova povezanih s umjetnom inteligencijom i ulozi EVE na glavnoj mreži. Osim webinarima, na našim kanalima objavljeno je nekoliko videa, 10 pitanja za DGU partnere i što je DGU Education. Zahvaljujući njima možete saznati kako ova područja funkcioniraju u tvrtki. Preporučam gledanje. Sve ove videe možete pogledati na našim YouTube kanalima. Također, početkom studenog održana je prva konferencija DGU u Africi u obali Bjelokosti, okupivši naše afričke nacionalne predstavnike, vođe i partnere. Više o ovom događaju ćemo vam reći u sljedećem sažetku. To je sve. Hvala vam na pažnji i pretplatite se na naše društvene mreže kako biste saznali sve novosti. Vidimo se!